Idete li liječniku, trebate li lijekove ili samo želite raditi na očuvanju zdravlja, vjerojatno ćete se u jednom trenutku zapitati koje zdravstveno osiguranje imate te trebate li dopunsko ili dodatno. U sljedećim minutama pokušat ćemo riješiti vaše nedoumice. Prvo pitanje koje se nameće jest koja je razlika između dopunskog i dodatnog zdravstvenog osiguranja. Dopunsko zdravstveno osiguranje je produžena ruka obveznog zdravstvenog sustava i nadoknađuje nam troškove participacija, bilo kod liječnika, bilo u ljekarni, bilo za vrijeme boravka u bolnici. Za one koji ne žele imati nekakve dodatne zdravstvene troškove, imamo dopunsko zdravstveno osiguranje, dok dodatno zdravstveno osiguranje nudi viši standard usluge. Upravo je prilagođeno za one koji žele privatno liječenje, kod nas po odabiru liječnika ili ustanove koju se želi, ili pak nadoknade nekih dodatnih troškova koji su vezani uz liječenje. Što je program Merkur Health for Me Premium zdravstvenog osiguranja i kome je namijenjen? Health for Me Premium je temeljeno na iskustvu naše matične kuće iz Graca, koja je, evo da se pohvalimo, najstariji europski privatni zdravstveni osiguravatelj. Mi smo u Hrvatskoj ispitali potrebe i mogućnosti, naravno, naših osiguranika iz zdravstvenog sustava i kreirali program da onima koji žele privatno liječenje, koji ne žele čekati u redovima, u nekakvim listama, ili možda znamo da postoji u privatnim poliklinikama i nekakva bolja oprema u nekim slučajevima, omogućiti da sve obave privatno. Što je sve pokriveno Merkur Health for Me Premium programom? Merkur Health for Me Premium osiguranjem je pokrivena svaka indikacija. Osoba koja ima potrebu za bilo kakvom dijagnostikom, specijalističkim pregledima, laboratorijskim obradama itd. Jednostavno nazove naš ekskluzivni Med-Easy servis koji za njega ugovara sve privatno, sve u najkraćem mogućem roku. Naravno, osim osnovnog tog dijela, osoba koja nije zadovoljna eventualno dijagnozom koja je dobila kod svog liječnika može dobiti i dodatnu dijagnozu i evo sve to skupa u cijelom svijetu. Merkur u svojoj ponudi ima i ekskluzivan Med-Easy servis. To znači, rekli smo da naše osiguranje u stvari pruža najbolju uslugu kod privatnih liječnika. Da bi sve to skupa bilo lakše, kada vam treba liječnik, jednostavno nazovete naš Med-Easy servis koji onda dogovara preglede po potrebi, bilo u Hrvatskoj, a čak i u inozemstvu kod naših partnera. Osnovni dio tog programa omogućuje liječenje u privatnim medicinskim ustanovama. Osnovni dio tog paketa pruža sve od ugovaranja, dijagnostike te specijalističkog liječenja kako kod nas, tako i u inozemstvu. Osobe koje žele dodatno brinuti o sebi, svakako je dobro da imaju ugovorenu preventivu. Bilo da se radi o odlasku na sistematski pregled koji se može obaviti u liječničkim ustanovama ugovornima, ali naravno i u određenim hotelima, što je naša ekskluziva, ali također u preventivu spada i boravak u određenim spa centrima, jednostavno uživanje, relaksacija, naš Azija program, ili pak jedne godine zgodno je i otići kod nutricionista, vidjeti što bi mogli učiniti, promijeniti u prehrani da bi naše zdravlje u budućnosti bilo još bolje. Što je još moguće ugovoriti na istoj polici? Po Merkuru, da bi preuzeli cjelokupnu brigu o zdravlju, moguće je dodatno ugovoriti naknade troškova u slučaju operacija i također apartmanski smještaj. Znači, apartmanski smještaj u slučaju da bilo zbog bolesti, bilo zbog nezgode osoba mora boraviti u bolnici, evo jedan zaista viši nivo usluge. Plus, ukoliko se odlazi na put u inozemstvu, svakako je dobro ugovoriti putno zdravstveno osiguranje. Uvijek se kaže bolje spriječiti nego liječiti. Svakako, prevencija je ono zaista čemu treba svako od nas težiti, bilo da se radi o zdravom načinu života, bilo da se radi naravno o sistematskim pregledima ili nekom drugom vidu o zdravlju koji smo napomenuli, masaže, fizioterapije, briga o prehrani, tako dalje. Svaki dan je dobar dan za zdravlje.